Devetogodišnje škole. Treće mjesto osvojio je Teo Grbešić, druga osnovna škola Široki Brijega. Molim gospodina Ivu Sliškovića, šefa odjela društvenih djelatnosti grada Široki Brijeg, da uruči priznanje, odnosno medalju, dakle, Teu Grbešiću za osvojeno treće mjesto. Molim pljesak. Drugo mjesto u istoj kategoriji osvojio je David Naletilić, prva osnovna škola Široki Brijeg. I prvo mjesto Mario Vukoja, prva osnovna škola Široki Brijeg. Treće mjesto osvojila je Janja Martinović, osnovna škola Kočerina. Medalju dodjeljuje gospodin Drago Martinović, savjetnik gradonačelnika Širokog Brijega. Drugo mjesto osvojila je Ana Mikulić, prva osnovna škola Širokog Brijega. I prvo mjesto u ovoj kategoriji osvojila je Lea Skoko, prva osnovna škola Širokog Brijega. U kategoriji učenici sedmih i osmih razreda treće mjesto osvojio je Josip Galić, osnovna škola Kočerin. Medalju će dodijeliti gospodin Ivan Zeljko, predsjednik Športskog saveza grada Široki Brijeg. Treće mjesto, odnosno drugo mjesto, osvojio je Filip Sabić, osnovna škola Kočerin.
prvo mjesto osvojio je Leonardo Martinović iz škole Kočarina. A treće mjesto u ovoj kategoriji osvojila je Magdalena Galić, prva osna škola Široki Brijeg. Drugo mjesto osvojila je Iva Matijević, prva osna škola Široki Brijeg. I prvo mjesto osvojila je Jela Zovko, prva osna škola Široki Brijeg. Čestitamo svim sudionicima ovogodišnjih uličnih utrka osnovnih škola grada Široki Brijeg. Čestitamo najuspješnijima i naravno vidimo se iduće godine u isto vrijeme na sljedećim uličnim utrkama osnovnih škola grada Široki Brijeg. Svaki